U društvu sam odvjetnika Ante Nobila koji je preuzeo obranu potpredsjednika vlade Borisa Miloševića. Sada ću razgovarati s njim o statusu Miloševića kada je riječ o USKOK-u, rješenju o istrazi, o tome da je on u statusu okrivljenika. Milošević za sad ostaje u vladi, premijer Andrej Plenković za sad se nije odlučio na tu širu rekonstrukciju, niti je sugerirano Miloševiću barem za sad da podnese ostavku. Idemo sada čuti ove pravosudne detalje. Gospodine Nobilo, dobar dan i dobrodošli u program Meni. Dobar dan. Dakle, vi ste dobili rješenje o istrazi, još važnije, potpredsjednik vlade Milošević također je sada i službeno obaviješten da je okrivljenik USKOK-a, jel tako? Upravo tako, rješenje o istrazi je stiglo, međutim ono je stiglo u ponedjeljak, ali ono nije pravomoćno jer postoji 8 dana za žalbeni rok. Nakon toga, po odluci suda, ćemo vidjeti da li je rješenje pravomoćno i nije, ako da, nakon toga nastupa i pravne posljedice i možemo reći da se započeo kazneni postupak. Ok, samom činjenicom početka kaznenog postupka zapravo počinje istraga u ovom slučaju. Upravo tako, u toj istrazi je predviđeno, mislim, 28 svjedoka koje treba saslušati, tako da će očigledno istraga morati trajati izvjesno vrijeme. Izvjesno vrijeme dok se ne odluči ide li optužni prijedlog protiv potpredsjednika vlade i ostalih. Da, oni mogu obustaviti kazneni postupak, a mogu podići optužnicu, a da li je ta optužnica na zakonu osnovana, odlučuje optužno vijeće Županijskog suda u Zagrebu. Ok, vi ste dobili uvid u spis? Ne, niste? Spis nisam još vidio. Zašto? Jučer je moj ured kontaktirao sa USKOK-om i tamo je rečeno da se neko od suokrivljenika žalio na rješenje o provođenju istrage i zbog toga je spis kod suca istrage i fizički nije u posjedu USKOK-a. Čim se vrati, vjerojatno ću moći kopirati spis. I onda ćete vidjeti sve što se stavlja na teret pod predsjednikom vlade. I onda ću napraviti dobru analizu šta se, kako je potkrepljeno to što oni stavljaju na teret. Ja sam vidio što stavljaju na teret, vidio sam i obrazloženje njihovo, ali želio bi vidjeti sve dokaze u integralnom obliku i onda ćemo vidjeti, stvoriti jedan plan obrane. U ovom trenutku ja imam obrise tog plana i međutim pravi plan obrane možemo napraviti tek nakon što se prouči spis. Ok, samo da razjasnimo, je li potpredsjednik vlade sada službeno dobio to rješenje o istrazi, vidio ga, zna, da, svjestan je da je okrivljenik? Da, svjestan je da je okrivljenik, čim je mene angažirao, dakle, svjestan je situacije. Mi smo napravili već jednu analizu brzinsku i naravno sudjelovat će u ovom postupku kao i svaki drugi okrivljenik. Što ste vidjeli u tom rješenju o istrazi? Vi već sam, imate uvid, kažete, da, imate obrise. Vidio sam da je Darko Horvat osumnjičen kao izvršilac kaznenog djela zloupotrebe službenog položaja, a na mandat mu je pomagač, a svi ostali okrivljenici, uključujući mog klijenta, su poticatelji Darka Horvata na izvršenje kaznenog djela. Dakle, ispada da je Milošević i ostali su poticali Horvata, on je izvršio kazneno djelo, a na mandat mu je u tome upravo pomagala i na taj način se kazneno djelo izvršilo. Po stavu USKOK-a, a kako je zaista bilo, o tom potom. To ćemo vidjeti tijekom postupka. Što vam je rekao vaš branjenik, dakle, potpredsjednik vlade Milošević, kako će se on braniti u cijelom ovom postupku? Pazite, obranu ćemo detaljno staviti kad sve proučimo. Njegov je stav da nije počinio kazneno djelo, da je on tada bio saborski zastupnik i da je zastupao srpsku manjinu na čijoj listi izabran u Sabor, ali da nije ušao u kazneno-pravnu zonu. Dobro, ali bio je svjestan da traži novac za tvrtke koje ne udovoljavaju kriterijima natječaja, inače ne bi bilo on potrebno slati te poruke. On je bio svjestan da te tvrtke nisu prošle, da su ispod list, crte, da tako kažemo, ali mi u ministarstvu rečeno da će se proširiti broj tvrtki koje je dobio natječaj, da li najvjerojatnije novim sredstvima. Prema tome, ako je recimo 38 tvrtki dobilo sredstva i tu je podvučena crta, dobite nova sredstva, ovisi koliko su sredstava, možete još 10, 15, 20 ili 30 novih tvrtki dobiti i to ne bi bilo kazneno djelo. On nije znao da li će se poštivati lista
tvrtki njihovi bodovi koji su ispod crte ili ne. On je samo znao da će se dodjeljivati sredstva i onima ispod crte jer ima novih sredstava. Dakle, dobro, ali koliko svačamo, u svakom slučaju je trebalo zadovoljavati kriterije. Bio ispod crte ili iznad crte. Ali, nekako mi ne stoji da nije bio svjestan da traži nešto što ide iznad samih kriterija natječaja. Ne, jer on nije rekao, dakle njemu je rečeno da može dostaviti, on imao načelnu primjedbu, kad je vidio ljudi koji su na listi, imao je načelnu primjedbu da tu nema Srba. I to je sve. Nakon toga nije on poticao napravite ovo ili napravite ono, nego je poticaj došao iz ministarstva prema njemu, pošalji 15 tvrtki. Pa onda sreže na sedam, tako se ne varam. Sedam. Dakle, poticaj dolazi iz ministarstva. A što su ministarstvo kuhalo? Kako se bodovalo? Dobro, ispada da je Horvat silom htio dati tvrtkama, odnosno Srbima, sad tu govorimo kolokvijalno. Sam je teško reći šta je Horvat htio ili nije htio. To će sve istraga pokazati. Ja kažem, pozicije Miloševića, on nije član u to doba izvršne vlasti. Nije u ministarstvu. On ne zna... Dio je parlamentarne većine, ako on je dio parlamentarne većine, a on ne zna ko ima bodove, ko nema, koliko ima bodova, koliko nema. On nije sudjelovao u tom bodovanju. Okay. Da li je on osobno poznavao vlasnike tih tvrtki, ne, čija imena je predao, ne, da dobiju novac? Ne, dakle, nema osobnog interesa. On te, to vama tvrdi Milošević, da on ne poznaje te ljude. On ne pozna te ljude. A tko mu je dao potpis u SDSS, popis tvrtki u SDSS-u? To ćemo otvoriti u istrazi, jer ja nisam još ušao u cijeli spis. Ja samo čitam rješenje o provođenju istrage. Iz tog rješenja o provođenju istrage ja izvlačim neke zaključke. Što vam je rekao potpredsjednik vlade? On namjerava i dalje ostati u vladi. Mi vidimo, barem smo čuli od gospodina Pupovca da je on mandat dao na raspolaganje. Vidimo da ga je premijer za sad zadržao, da rekonstrukcije nema. Jeste li razgovarali o tom njegovom statusu i političkom? To je politički segment. Ja u politički segment ni na koji način ne ulazim. Meni za kazneni postupak to nije bitno. Dakle, meni je bitno da utvrdim što se točno desilo te 2018. kad su se dijelili poticaj. Koje to ima reperkusije na političku sudbinu mog klijenta, vlade ili koalicije, nije moj posao. I to jednostavno me ne interesira i u taj segment ni na koji način neću ulaziti. Bude li tu se utvrdilo da ima kaznenog djela, odnosno da ide optužni prijedlog, koliku kaznu predviđa zakon i u skladu s tim hoće li, bude li potrebno onda u vladu i doći zahtjev za skidanjem imuniteta potpredsjednika vlade? Potom. Ja na takav način ne gledam. Ja prvo gledam da li će biti kriv ili ne. Prema tome o kazni uopće ne razmišljam, jer gledam i na neki način već vidim prostor za obranu. Pa ja, naš plan je da ga oslobodim. Vi mislite da ga možete osloboditi? Dobro, to svaki odvjetnik, pretpostavljam, da misli za svog klijenta. Morate ići sa idejom oslobađanja. Ne morate u svakom slučaju. Vi imate predmete gdje je očigledno da će klijent biti kriv. I onda reknete klijentu, ja te ne mogu osloboditi. Mogu ukazati na olakotne okolnosti koje će pridonijeti da ti kazna bude manja. Ok, a Miloševiću ste rekli da ga možete osloboditi? Ja sam rekao da vidim mogućnosti njegovog oslobađanja, ali definitivno mišljenje, to je preliminarno mišljenje, ću moći reći tek kad izvršim do kraja uvid u spisu. A on će biti nakon prava žalbe 8 dana, smo upravo rekli, tako, jel ja tako? Ja vjerujem iskreno da ako ne ovaj tijan, idući tijan bi ja sigurno mogao imati spis, onda će krenuti analiza, ali onda će krenuti i saslušanje svjedoka i to će sve trajati. I kad se istraga završi, ja ću imati kompletni sud o tome i moći ću otprilike reći jasno što će biti. Obzirom na 28 svjedoka, imate li neki osjećaj koliko bi mogla trajati ta istraga? To je teško reći, jer stranačka istraga. Dakle, USKOK vodi svoju istragu. Oni imaju svoje vrijeme koje raspoređuju, vjerojatno ovo nije jedini predmet koji oni rade, tako da o tome ne mogu ništa reći. Evo još jedno pitanje, bilo je u medijima napisa, budući
budući da gospođa Pokupec brani Anu Mandac, ona je nekad bila županijska državna odvjetnica, postavila se teza je li ona možda trgovala pa je prodala pod navodnicima Horvata kako bi osigurala lakšu situaciju za svoju klijenticu koja je imala sve te poruke u mobitelu. Pa, legitimna je ta sumnja, kao što je i legitimno da Ana Mandac se bori za svoju sudbinu i da radi trgovinu sa USKOK-om, da radi pripremu za budući sporazum. Sve je to legitimno u okviru kaznenog postupka. Očekujete li možda da još neki krak, jer sve je krenulo od slučaja Rimac, jel tako? Da. Da možda još neki krak istrage ispliva, da možda još neke teže okolnosti se ovdje pojave u slučaju vašeg klijenta? Ja to ne znam. Dakle, moje cijelo saznanje o cijelom slučaju je rješenje provođenja istrage i to su gabariti u kojima ja sad razmišljam. Ako ne dođe do nečeg drugog, onda ćemo razmišljati na taj način. Imate li opće primjedbe na sam tijek istrage? Zapravo, kada ste gostovali kod nas u programu, rekli ste da premijer nema šta biti nezadovoljan što nije bio obaviješten. Kasnije ste malo davali izjave da suprotne tome, čini mi se. Malo ste promijenili stav kad ste postali odvjetnik. Ovako, da. Imam primjedbe, ali najviše na curenje informacija iz istrage. Na taj način se kontaminira ovaj postupak i državno odvjetništvo očigledno želi poslati poruku da ima dobre dokaze, da ima dobar slučaj i tako dalje. I mislim da im to ne treba, jer onda ulaze u politički ring. Naravno da oporba onda uzima te SMS-ove koje... Dobro, ali informacije cure od vremena Sanadera. To je naprosto postao jedan modus operandi. Tada je bilo vrlo intenzivno, pa jedno vrijeme, u zadnje vrijeme malo milo manje, sad se opet vraća ta praksa i mislim da to nije dobro. Što se tiče premijera, to je jedna tanka linija. Ja čak nisam zauzimao stav. Ja sam rekao da je do sada bio tijekom 30 godina običaj da se premijera obavijesti o hapšenjima ljudi iz vrha vlasti na neki način, bar večer prije. Čak i nisam zauzimao stav. Zakonski ne postoji obveza kod državnog odvjetništva. Međutim, tu je policija. Policija je dio izvršne vlasti. Plenković je šef izvršne vlasti i mene čudi da on nije obaviješten. Naime, nije pristojno, ono, politički korektno, da hapsite ministra, a da premijera ne obavijestite. Ne da pitate ili smijete, to je bila katastrofa, nego kad je sve gotovo, kad se kreće ujutro hapšenje, na večer obavijestite ministra. To ste smatrali prije nego ste preuzeli ovu obranu ili? To sam smatrao i prije. Ja sam stekla dojam da ste možda malo... Nije. Ja sam smatrao... Drugačije, dobro. Neke druge kolege su drugačije, Ljubo Pavasović i tako dalje, ali morate znati, ljudi spominju stalno trodiobu vlasti iz Ustava, ali ne čitaju Ustav do kraja. Kaže se da svaka vlast kontrolira onu drugu vlast. Dakle, mora biti sinhronizacija tri stupa vlasti. Ne na način da se šteti autonomiji svake vlasti. A to je sinhronizacija. Dakle, državno odvjetništvo samostalno odlučuje. Sutra hapsimo ministra. Ali je, i tu niko ne može... Kažete, stvari pristojnosti da se obavijesti političke korektnosti. Zamislite Plenkovića, vodi državu, vodi vladu, i onda mu hapse ministra, on čita ko što mi čitamo ujutro u subotu. Dobro, večer prije se slažem, puno prije ne. Hvala vam puno, gospodine Nobilo, na ovom gostovanju. Marko, evo čuli smo i odvjetnika potpredsjednika vlade Miloševića. Dakle, ono što je posve jasno, potpredsjednik vlade u ponedjeljak je primio rješenje u istrazi, o istrazi, napravljen je uvid u to, svjestan je da je okrivljenik, zna to, uvid u spis odvjetnik još nije dobio, budući da se netko od okrivljenika žalio, kada prođe rok žalbe dobit će i uvid u spis. 28 svjedoka treba biti ispitano, onda se odlučuje ima li kaznenog djela, odnosno ide li službeno taj optužni prijedlog ili se možda priča odbacuje. Definitivno ova priča nije gotova ni za Miloševića, zapravo tek počinje, čini se i za Andreja Plenkovića. Hvala ti puno, Ivana, na ovom razgovoru.